Ako niste znali, a vjerujem da niste, zvučnici na fasadama ugostiteljskih objekata u povijesnoj jezgri su došli tek kad sam ja postao gradonačelnik. Televizije na objektima su došle tek kad sam ja postao gradonačelnik. Gužva u našem gradu je došla tek kad sam ja postao gradonačelnik. Partiji po cijelome gradu su postali tek kad sam ja postao gradonačelnik. Prekomjerno korištenje površina je došlo tek kad sam ja postao gradonačelnik. I sveopće ludilo je došlo tek kad sam ja postao gradonačelnik. Sve ovo prije nije postojalo. Dakle, prije mene je sve bilo idealno. Sve je bilo fantastično. Sve je bilo 100% posloženo. Po mjeri gospodina Capora i njegove ekipe. Tako nekako dio gradskih vijećnika percipira posljednje vrlo restriktivne odluke prvog čovjeka grada koje se tiču komunalnog reda unutar povijesne jezgre. Posebno se to osjeti u oporbenim redovima iz kojih je Đuro Capor gradonačelnik uputio vrlo oštre i jasne kritike. Nije lako nekog slušati da više puta laže i obećava nešto što ste obećavali isto na zboru građana 2020. pa se ništa nije dogodilo. Znači, u tom svom bauljanju, bespućima, zbiljnosti Dubrovačke, stvarno ste se pogubili. Naime, Franković je nakon nekoliko tjedana najava i službeno odlučio kako unutar stare gradske jezgre više nema električnih paletara, nema TV ekrana na javnim površinama, kao ni zvučnika na fasadama. Ipak, građani koji žive unutar zidina imat će pravo na besplatnu dostavu većih aparata jednom mjesečno, dok će turistički vodiči koji vode više od 20 turista morati nositi zvučne aparate. Ne smijemo i ne možemo dozvoljavati kako komu padne na pamet ispucavati vatromete svako drugi dan. Neko se ženi, neko je ovako, neko je onako, neko ga uhvati i neko veselje i evo ga vatrometi. Dakle, to neće biti dopušteno. Frankovićev koalicijski partner, Dustrin Željko Raguž, istaknuo je kako su svi za uvođenje reda u povijesnoj jezgri, ali kako mu gradonačelnik sve više počinje sličiti na predstavnika Srđe Grad. I mi svi dolazimo u povijesnu jezgru, na neki način volili bi imati nekakve prijedloge vezano za to, ali puno puta budemo uskraćeni. Jer sad, zašto je tome tako, na neki način počinjete mi sve više ličiti na predstavnika Srđe Grad. Uistinu, jednim dijelom ste u pravu. Znate da su me nedavno pitali ljudi, dobro je, što je tebi Mato, jesi ti poludio? Jesi ti postao Srđevac? Znaš, ja govorim, pa vidi, ja bi mogao biti Srđevac ovaj kao Ljubo, kao Petra, Nikša i tako. Ne mogu biti ovaj kao Đuro nikako, on je zajedljiv, zločest, naš, ono, njemu sve smeta i tako dalje. Nastavili su tada frcati iskre na relaciji Capor-Franković. Konkretno, gospođo Željko, upravo su vaše riječi rezultat ponašanja gradonačelnika Frankovića. Došao je na zbor građana, prvi put naravno nije mogao, međutim niko ni od pročelnika se nije pojavio. Drugi put kad on dolazi, onda dolazi cijela svita. I vi ste odjednom postali stanovnik povijesne jezgre. Donedavno ste bili Konavljanin i sad ste se doselili. A sada, naravno, nepodnošljivo je zaista gledati kako neko ko opetovano građane laže, ponovo to isto radi, obećava brda i doline da se... Znači, evo, mogu ja reći u doba gospodara Vlahušića i mene, kakvi kotari, kakvi bakrači, mi smo izabrani od naroda, mi odlučujemo. I tako bude, donijet ćemo tu i tu odluku u gradu i to je to. I slažem se s gospodin Željkom, evo još jednom danas, da je dolazak i gradonačelnika i svite pročelnika na kotar građana, kotara grad, zapravo dokaz da se radi o PR agendi. Otvorilo se i pitanje neprikladnog ponašanja turista u noćnim satima, vandala koji uništavaju grad, kao i mogućnosti da se sankcioniraju strani vodiči koji bez plaćanja koncesije koriste javne površine u svoju korist. Točka je nakon niza replika i vijećničkih prepucavanja u konačnici usvojena većinom glasova.